To je naša Irena Petrijevčanin-Vuksanović, molim da je pozdravite. Ovdje među nama je i još jedan saborski zastupnik i gradonačelnik Velike Gorice, gospodin Dražen Barišić. I treći saborski zastupnik, ujedno i tajni gradske organizacije Hrvatske demokratske zajednice, dr. Čelić. Poseban pozdrav predsjedniče vama i zahvala na dolasku. To su govorili moji predgovornici, ali ono što je meni kao predsjedniku gradske organizacije, a i svim članovima drago, to je da svjedočite svojim dolaskom odnos prema gradskoj organizaciji, prema područnim organizacijama i temeljnim organizacijama, kojih je u gradu Zagrebu 17 područnih i 214 temeljnih. Prema tome, hvala još jedanput u ime moje, u ime gradske organizacije i sveg članstva, a nadam se da ćemo tu zahvalu odraditi rezultatima koji će biti dobri na sljedećim izborima, koji god to izbori bili. Na početku, vam želim čestitati 28 godina, 28. obljetnicu, nije to malo. Želim zahvaliti za svih 28 godina što ste činili. Što ste bili vjerni, što ste bili članovi koji nikad nisu pitali za svoje vrijeme, nego ste odrađivali onaj dio zadataka koji se od vas zahtijevao. I na tome iz sveg srca hvala i velika zahvala i naklon od strane gradske organizacije. Ove tri područne organizacije, Novi Zagreb Zapad, Novi Zagreb Istok i Brezovica, sa svojim članstvom, radom na terenu, predstavljaju i mogućnostima, naravno, koje imate u ovom dijelu grada, predstavljate i činite veliki potencijal za našu stranku. Uz taj potencijal ide i naše očekivanje rezultata, moramo reći, za koje smo očekivali i na prošlim izborima da će biti nešto bolji nego što su bili. Ali to je realnost. Imali smo dva predsjednika u prošlom sazivu vijeća, a sada imamo tri potpredsjednika i što je Frane rekao, prvi put u povijesti Novog Zagreba Istok imamo u pet temeljnih ogranaka obnašanje vlasti kao i na poziciji zamjenika predsjednika vijeća četvrti Novog Zagreba Istok, Zapad i Brezovica. Iako je obljetnica, dozvolite mi dvije, tri rečenice, ne mogu ostati njem na određene događaje i međuljudske odnose koji su u pojedinim područnim odborima. Ali zato želim ovdje javno reći pred svima, ako postoje problemi, sjednimo za stol i riješimo to unutar stranke. Riješimo to unutar naše obitelji. Predobro jedni druge poznajemo da bi si dopustili razno razne eskapade ili izlete. Pojedinaca je uvijek bilo ovakvih i onakvih, ali dragi prijatelji, nekih pojedinaca se više ni ne sjećamo. Ali stranka, Hrvatska demokratska zajednica i dalje tu. I ostaće tu. Zbog toga držimo se zajedno, usmjerimo se na projekte, usmjerimo se na ono čime će Hrvatska demokratska zajednica doprinijeti svojoj zajednici, svojoj sredini. Pa na ovom području, ova tri područna odbora, imamo niz projekata. Na ovom Zagrebu, Istok, imamo famozni Jakuševac odlagalište otpada. Dobro je poznat stav Hrvatske demokratske zajednice kako to treba riješiti. Na području Novog Zagreba Zapad imamo rotor Remetinec, imamo vrtić Sveta Klara i za ove dvije stvari želim posebno podvući da ste vi bili ti koji ste dali prijedloge, a mi kao gradski zastupnici u Skupštini grada te prijedloge pretvorili zajedno s vama u amandmane koji su usvojeni. Sjetite se vrtića u Klari. 20 godina je netko obećavao i nije to pokrenuo.
Došao je amandman Hrvatske demokratske zajednice i korak po korak se to počelo rješavati. Ali ne zahvaljujući samo isključivo zastupnicima, nego vama s terena koji ste prepoznali te probleme. Imamo prijedlog za novi prometni čvor kod Buzina. Tu sam negdje vidio predsjednika temeljnog ogranka Krančinu iz Buzina, koji je medijski nastupao na tu temu i samo dalje iz četvrte u sedmu brzinu ubaciti da te stvari zajedno odradimo. I na kraju, dragi prijatelji, na kraju Vlado je spomenuo kompostanu u Brezovici. Dobro je znan stav Hrvatske demokratske zajednice o kompostani u Brezovici. Bili su tamo predstavnici na skupovima, bit će još. I ono što naši ljudi na terenu žele, mi ćemo taj glas prenijeti na razinu Skupštine grada Zagreba i zastupati interese građana Brezovice. Dragi prijatelji stranački, Hrvatska demokratska zajednica mora biti tu vidljiva. Vidljiva na terenu i oko tih pitanja izlaziti. Jer vi ste oni koji ste glas, koji prenosite to da ste vi začetnici tih ideja koje će se realizirati. Nemojmo trošiti energiju na međusobna natjecanja unutar sebe, jer vjerujte, 2021. godina brzo će doći. A onda moramo biti spremni za ono što nas čeka, a to su lokalni izbori na području grada Zagreba. Neka se jedinstveni HDZ očuva, jer samo kao takvi ćemo imati rezultate i samo na taj način, dragi prijatelji, nitko nas izvana nećemo osloniti. Ovih 28 godina neće ni sljedećih 28 pa i više. Na kraju još jedanput čestitam vam, vama, nama, svima zajedno 28. obljetnicu i pozivam vas da zajedno kao i uvijek zbijemo redove i kao takvi krenemo u pohod na 2021. Hvala vam lijepo.